Gospodin Mladen Rogina. Pozdravljam sve ovdje okupljene, pozdravljam gospodine župane i vašu odluku ili čin kojim ste se otrgnuli od Plenkovićevih skuta, nešto slično kao što smo se mi od gospođe Palfi. No, činjenica da nisam u stranci ne znači da moja pitanja prestaju. Što više, kao nezavisni vijećnik zagovaram interese građana naše županije još i jače. Tako da imam dva pitanja, predsjedniče, to spojite. Prvo pitanje je aktualno. Za vrijeme kad se mi tu klimatiziramo, kad smo sklonjeni od nepogoda, vremenskih uvjeta, loših i takve stvari, mnogi građani vani na vrućinama čekaju rijetke linije autobusa. Valjda znate da autobusni kolodvori se zatvaraju. Imamo u Ludbregu odavno zatvoreni kolodvor, u Novom Marofu malo radi, jutro, popodne ne, Ivanec neizvjesno, a s druge strane županija ima jedan prekrasan master plan integriranog prijevoza putnika, to ste upoznati s time, no kao i obično planovi i pusti planovi. Stotine tisuća kuna bačeno je ovdje kako bi domaća zvučna imena, sad ću vam pročitati, Efrain Gomez, Oriol Bioska, Raquel Lopez, Nils Hansen i slični koji su nam napisali i preprodali famozni master plan. To je onaj učestali obrazac koji se primjenjuje u županiji, ali i šire. Bitno da se lova okreće, a građane ko šiša, nažalost. Nek se ruše po suncu ili imaju drugu soluciju, nek pobjegnu van iz zemlje. Tu je onda problem. S kim ćemo zamijeniti te naše ljude? Mi nismo zanimljivi niti Indijcima, niti Pakistancima. Ovo par šerpa koje ste vidjeli po medijima da su došli, to vam je to. Znači ovi Tibetanci, Nepalci, na njih se možda možemo osloniti. Za sve druge mi smo postali jedna ogromna zabit. Ispričao bih vam, bio sam prije par godina u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, imao sam tu sreću. Tamo vam ima najzadnje stajalište autobusno zaklon, klimu i televizor i još nekakvi tam panel za kupnju karata. Znači ti Indijci, Pakistanci, pa oni idu tamo, a ovo tu uopće ih ne zanima. Još jedna zanimljivost što se tiče master plana. Imaju ga i Emirati, ali njihov je za regiju od 2 milijuna ljudi koja obuhvaća i poznati aerodrom u Dubaju, vrlo prometan, jedan od najvećih na svijetu. Znači njihov master plan je napisan na 176 stranica. Naš ima, kaj mislite koliko? Niste? Pa jeste pročitali. 476. Znači mi smo napravili 3 puta veći master plan. Njihov vidimo da radi savršeno, a od našega nemamo ništa. Znači imamo u biti samo svrhu da je on je sam sebi svrha i izgovor za pranje novca. Tražim pismeno od nadležnog upravnog odjela koliko je koštao taj naš master plan i što se realiziralo od njega u 2,5 godine kako je donesen. Znači 2017. prvi mjesec on je napisan. I drugo pitanje, vrlo kratko za župana, može jednostavan odgovor sa da ili ne. Da li je gospodin Nenad Kudelić i dalje upravitelj bolnice? Hvala lijepo. Hvala lijepo.